Dobar dan. Dakle, danas ću vam objasniti nešto više vezano za blog. Otvorili smo blog, nešto smo napisali, imamo 2 posta, možemo ih pogledati. Evo, jučer smo napisali današnja tema. Sad ću vam pokazati kako se on prikaže malo više svijetu. Znači, moramo ga podijeliti da bi ljudi vidjeli što smo mi napisali. Možemo ga poslati mailom, postaviti ga na neki drugi blog, na Twitter, s time da prije toga moramo otvoriti svoj Twitter account, što ću vam pokazati u sljedećem videu. Ali ako već to imate napravljeno, onda samo stisnite Twitter. Pa idemo dalje. Ovo je pin koji se također može ovdje postaviti. Njega isto morate imati otvoreni account ili Google+. To ćemo sve pogledati. Ukoliko niste napravili, moći ćete napraviti. I ovdje smo završili. Pa jednostavno zatvorimo pritiskom na križić ovu stranicu. Malo ću pomaknuti graničnik da možete vidjeti. Dakle, ja sam slabo dijelila danas moje blogove, a i nemam baš nešto napisano, da nije baš niti puno moguće pronaći te moje stranice, obzirom da nema teksta, ali ću vam pokazati kako se pogleda koliko je bilo pregleda vaše stranice. To je pritiskom na statistiku. Vrlo lijepo prikazano ovdje. Dakle, bez straha klikate na sve ove stavke ovdje u meniju i gledate što gdje se može napraviti. Ovdje bi vam, ukoliko vam želi netko nešto napisati, piše ovdje. Možemo mijenjati izgled našeg bloga. Evo, ovaj moj blog izgleda ovako. Na prikaz bloga da pogledamo. I nije neki maksimalan izgled. Pa možemo promijeniti odlaskom na predložak. Evo, to je kako to izgleda na mobitelu ili ovdje na ekranu. Pa idemo dole, spuštamo se, to je bilo ovo jednostavno. Evo, ja ću to promijeniti na dinamički prikaz, na prvu. I pogledati kako to izgleda. Meni se međutim ovo ne sviđa, pa ću to vratiti strelicom za nazad. Ovako. Pa idemo dalje u desnu liniju sljedeći i tako možemo pogledati svaki predložak, znači kako bi to izgledalo ako to primijenimo na naš blog. Evo. Vratit ćemo natrag i ostaviti evo ovdje i primijeniti na blog. Sad možemo ponovo prikazati blog da vidimo kako izgleda. Izgleda evo ovako. Što se nam i ne sviđa, pa ćemo ponovo vratiti na nešto drugo što bi nam se više sviđalo. To bi moglo biti evo ovo. Evo. Znači, mogućnosti su velike. Samo hrabro mijenjati i doći do onog što vam se sviđa. I to ćemo primijeniti na blog.
Ja da bih se vratila natrag, otići ću na moji blogovi. Ja blogova imam prilično. Evo ga, ovo je moj. I to je to. I sad ovdje mogu ići dalje, istraživati što sve mogu raditi, kako mogu mijenjati ili naravno uvijek pisati. Pišem ovdje na postove, otvorim, pogledam i dodam novi sa ovom olovčicom. Toliko za danas. Pretplatite se pa se čujemo sljedeći put. Pozdrav!